Dobar dan, dragi učenici. Danas radimo pisano dijeljenje brojeva 327 podijeljeno sa 3. Pa ćemo to zapisati. 327 podijeljeno sa 3. I idemo. Prvo što radimo je 3 put podijeljeno sa 3. To je, svi znamo, 1. Pišemo ovdje 1. Zašto? Jer je 1 puta 3 jednako 3. Podvučemo i oduzmemo. 3 minus 3 je 0. 3 minus 3 je 0. Spuštamo 2. I sad imamo situaciju 2 podijeljeno s 3. 2 podijeljeno 3, kako vi znate sami, ne možemo izračunati, stoga pišemo 0. Jer je 0 puta 3 jednako 0. Upišemo 0 ovdje ispod 2, podvučemo i oduzmemo. 2 minus 0 je 2. 2. I idemo dalje. Spuštamo broj 7. I sad imamo 27 podijeljeno na 3 je 9. Pišemo 9. Jer je 9 puta 3 jednako 27. Napišemo ovdje 27, podvučemo i oduzmemo. 27 minus 27 je 0. Evo ga, nemamo više ništa za spustiti, stoga je dijeljenje završeno. Dobili smo rezultat 109. Idemo još provjeriti. Upišemo 109 puta 3 i podvučemo. 3 puta 9 je 27. 7 pišem, 2 pamtim. 3 puta 0 je 0 i ovih 2 su 2. 3 puta 1 su 3. Evo, ovako ide pisano dijeljenje brojeva kad nam je drugi broj manji od djelitelja. Kada ovo prepišete u svoje bilježnice, riješite udžbenik i radnu stranicu 73. Ugodan dan vam želim.